Što se tiče ovog poglavlja, bit će definitivno teško i treba početi raditi što prije na tome. Što se tiče dobrih praksi, mi već godinama primjenjujemo recimo sortiranje otpada. To je zapravo u svijesti ljudi, što je jako bitno. I kad smo mi počeli pregovarati, kad smo postali članica Europske unije, u to vrijeme Slovenija, što se tiče prosjeka, bila je ispod prosjeka Europske unije, duboko ispod prosjeka. A sada mogu s ponosom reći da smo na trećem mjestu, odmah iza Njemačke i Austrije. Naša ambasada Republike Slovenije u Crnoj Gori odlučila da ćemo se pridržavati ovih dobrih praksi koje inače primjenjujemo u Sloveniji. I kao što je rečeno, jedna od ovih dobrih praksi je i sortiranje otpada. I ovo radimo da u dobro našeg planeta svi i svatko može, a ne samo može, mora zapravo napraviti svoj dio i dati svoj mali doprinos. Kao kod svega, u početku je teško. Jer teško je sve da ne bacaš sve u isti koš. Ali da pomisliš gdje ćeš nešto baciti. Ali na kraju to postaje automatizam. Recimo ja sad kad sam došla u Crnu Goru, meni je ono baš i kod na rezidenciji još nemam recimo ovih kontejnera da mogu sortirati, pa mi je teško baciti, stvarno mi je teško baciti sve u isti koš. Tako da automatizam to postaje i na kraju i učinak će biti, efekt će biti veliki. Željela bih zahvaliti direktoru deponije Podgoriške, Aleksandru Božoviću, što nam je izašao u susret i sa kontejnerima, tako da možemo početi sa ovom dobrom praksom koju inače primjenjujemo u Sloveniji već godinama i u Crnoj Gori. I to će biti, to je naš mali doprinos kao čuvanju životne sredine i u Crnoj Gori. Željela bih pozvati sve koji u Crnoj Gori još ne sortiraju da nam slijede i da daju svoj mali doprinos kao čuvanju planete. Jako me je obradovalo kad sam pre neki dan vidjela zakonsku zabranu korištenja nekih tipova kesica, plastičnih kesica u trgovinama. A raduje me i svaka akcija nevladinog i vladinog sektora koja ide u tom smjeru očuvanja životne sredine i pozivi da ljudi zapravo počnu to raditi i da se toga pridržavaju.